Pošto gledate televiziju, Jadran, dobro večer vam. U novim smo minutama emisije Aktualno, gdje večeras pričamo o općini Postrana. Istočno je općini nadomak Splita, a naš gost je čelnik te općine, gospodin Mladen Bartulović. Dobro večer, dobro nadošli. Dobro večer, hvala lijepa na pozivu emisiju. Pozdravljam sve vaše gledateljice i gledatelje, a posebno pozdravljam sve mještanke i mještane općine Postrana. Gospodin Bartulović, s posljednjim zadovoljstvom pozdravljam baš vaše mještane, nekih 11.000 njih. Vi ste sad pri kraju vašeg mandata. Svi kažu kako bi sami sebe ocijenili. Jeste li uopće zadovoljni? Ušli ste onako u politiku poprilično nepoznati, ali kažu da ste se dobro snašli. Pa ovako, ako ćemo dati ocjenu 1 do 5, neka četvorka, objektivno. Zadovoljan sam učinjenim, ali ne u potpunosti. Smatram da sam sve što je bilo u mogućnosti mene i ljudi, mojih pročelnika, mojih djelatnika, vijećnika napravio, ali nisam zadovoljan sporošću administracije, nisam zadovoljan institucijama države. To je nama problem. Znači, dok god vi stojite sa strane i gledate kao građani grada Splita, županije, općine Postrana, vidite problem na jedan način, jednim očima. Kad uđete u sustav, onda vidite koliko vam treba, to često dajem primjer, za jednu cestu 100 metara. Kolika je to procedura, onda vi izgubite volju. I onda vi poštivate proceduru, gurate proceduru, ona traje dugo i onda vam se dogodi ljudski faktor. Ili je neko bolestan, ili je otišao na seminar, ili je otišao na godišnji, ili ga je uhvatila gripa i onda jednostavno sustav stoji. I tako vam prolaze mjeseci, prođe godina da vi neke banalne stvari, koje su stvarno banalne stvari, niste riješili. Znači, na to nisam zadovoljan jer puno toga što smo pokrenili i još je meni lakše, ja sam načelnik općine, meni je lakše doći u državne institucije, ja ću lakše biti primjen, ja ću lakše otvoriti vrata, ali ja sad gledam evo svoje mještane koji su recimo kupili zemlju, hoće napraviti kuću. Kolika je procedura, znači oni imaju novac i mogli bi investirati sutra. Hoće napraviti kuću, hoće napraviti vilu s apartmanima, vilu s bazenima, turističke sadržaje, kuću, nije bitno, stanove. A uvijek ono ali. Ali procedura traje predugo, čak ona nekad nije ni složena toliko, ali traje predugo. I to je ono što se mora mijenjati u ovoj državi i zato ja nisam zadovoljan jer puno stvari i ja osobno očekivao sam da će se brže riješiti, a nisu se riješili. Dalje, zakonska regulativa. Znači vi imate ljude, uzet ćemo zakon o nabavi, imate ljude, educirali ste ljude i sve ide super do jednog trenutka kad se promijeni zakon. E sad ti ljudi moraju ići seminare, gledati kakva je druga praksa, kakva su druga iskustva, da ne bi pogriješili tako dalje. Znači te procedure dugo traju. I to me najviše razočara, jer ono mislite da se gotovi, evo da vidite da niste gotovi. Da, a 4 godine mandata brzo prođu. Međutim, uvijek kažu građani da nekako pred izbore se zahuktaju radovi na svim područjima. Kod vas trenutno se sad gradi vezano za državnu cestu, znači to je ingerencija Hrvatskih cesta. Vi ste tu neki suport. 4 raskrižja, velike gužve, što se to gradi? Evo ovako, znači, evo sad ćemo pričati o sporosti administracije i birokracije. Znači, 2007. godine je započet su projekci, dakle izrada projektne dokumentacije za 4 raskrsnice na području naše općine. Ovo je 2017. Znači 10 godina nakon. 10 godina, znači... Nije to predizborno vrijeme, jel? Ma nije to uopće predizborno vrijeme, znači 4-5 godina, 6 godina je trajala ta procedura ishođenja građevinskih dozvola i njihove pravomoćnosti. Taj problem tih raskrsnica nije prepoznat u doba SDP-ove vlade, iako sam ja bio i u Hrvatskim cestama i kod tadašnjeg direktora, generalnog direktora gospodina Kosa koji je tada bio i bilo je obećano i bilo je stavljeno u proračun Hrvatskih cesta, to se nije realiziralo. Dolasko nove HDZ-ove vlade, ja sam napravio napor, razgovarao sam i sa ministrom Butkovićom i sa ljudima u vladi, ja sam prezentirao problem. Nije to problem po strani, to je problem države. Jer moramo znati statistički da dnevno imamo oko 50 do 60 tisuća vozila koji prolaze kroz tu stranu. Da ljeti u nekim trenucima na dan imamo preko 73 tisuće vozila. I mi imamo kolaps. I tada sam tražio, inzistirao i molio i lobirao i uspio u tome da Republika Hrvatska, Ministarstvo prometa, pomorstva infrastrukture, to je Hrvatske ceste koje su pod tim ministarstvom, osiguraju sredstva, raspišu natječaje, provedu natječaje, izaberu izvođače, izaberu nadzore i krenu sa radovima. Počelo se
prva raskrsnica koja je započeta, to je u Stožancu put Starog Sela. Ona je najkritičnija jer je autobus stajao na Jadranskoj magistrali. Već su započeli radovi na drugoj raskrsnici iza hotela Lava, to je križanje Zvonimira ulice i Jadranske magistrale. Paralelno s tim, znači u mom mandatu, načelnik prije mene je započeo, ishodio sam pravomoćnu građevinsku dozvolu, riješio imovinsko-pravne odnose, napravili smo i autobusnu stanicu na Petrićevu. Za očekivati je do turističke sezone, takav je dogovor između općine Postrana i Hrvatskih cesta, radi turističke sezone napravit će se najvjerojatnije još samo, znači ove dvije što sam spomenio, i raskrsnica Dom Petra Cara i Jadranska magistrala, dakle to raskrižje. A onda iza ljeta bi se još napravila Domagoja ulica i Jadranska magistrala. Paralelno s tim, Hrvatske ceste su u svom proračunu osigurale i provele postupak bagatelne nabave, a ja sam u rebalansu proračuna jučer osigurao također još 200.000 kuna. Znači, stavit će se i na 4 mjesta svjetlosna, vertikalna svjetlosna signalizacija. Znači, na onim kritičnim mjestima u Postrani gdje imamo ugrozu pješaka, zbog velike brzine i nepreglednosti, stavit će se vertikalna svjetlosna signalizacija. Znači, bit će ušminkana ova tri raskrižja do očekujete do sezone? Znači, ne bi ušminkana, ona će biti uređena. Znači, dobra je stvar što dobivamo zaustavnu lijevu traku za skretanje u naselje. Znači, sad smo imali situaciju kada idete iz Splita putom Iša, znači iz Splita putom Iša, recimo na Stožancu, imate traku, ovdje treba skrenuti lijevo, ovdje odgovor ga ne pušta, onda se stvori kolona 50-60 auta, s druge strane naiđe autobus i onda imate kolaps. E sad to više neće biti. Gospodine Bartoloviću, sad kažete, treba biti dogovor, treba biti uporan u Hrvatskim cestama, šetali ste, obilazili ste. Mnogi kažu kad dođu načelnici iz nazovima malih općina, nisu baš tako ministarstvima o široke ruke. Nisu baš tako dobro došli. A za vas pričaju da vi čak znate u jednom danu dva puta doći do Zagreba. Da ste uporni. Ovako. Ja sam shvatio kako sustav funkcionira. Hrvatska država je, nažalost, po mojom mišljenju, precentralizirana država i za puno stvari morate ići u Zagreb. Bilo je situacija, no, idem ponedjeljak ujutro u Zagreb, vraćam sutra popodne, telefonski poziv, sutra ti je sastanak u 11 u Zagrebu. Ništa, otiđi kući, tuširaj se, prispava i nazad u Zagreb. Ali to se vidi onda na terenu. Znači, vi morate otići, vi morate odnijeti projekte, vi morate prezentirati projekte, vi morate vidjeti koji su problemi, vi morate na kraju krajeva lobirati. I ako ste tako uporni, možete postići rezultat. Znači, i sad se vidi, je li tako taj rezultat. Koliko znamo, vaš proračun je oko 35 milijuna kuna. Prošle godine ste imali neki višak oko 13 milijuna kuna. Što je ove godine? Jel opet imate neke dovoljna sredstva, negdje sačuvana u blagajni? Ovako, nije se dosta mojih kolega, gradonačelnika i načelnika priča o problemima, da ne mogu financirati svoje projekte, svoje programe, da nemaju dovoljno za socijalu. Znači, proračun općine Postrana, sad ćemo se malo vratiti u povijest, 2011. godine oko 20 milijuna kuna, 2011. tako, 2012. 22 milijuna, 2013. 30 milijuna, e sad ću ja reći nešto, što možda da rekli bi da nije politički mudro, znači bivši načelnik prije mene, dao je truda, radio je na sklađenju PK kartica i tada je retroaktivno Postrani isplaćeno nekih 5 milijuna kuna. Tako da mene to dočekalo. 2014. godine je proračun bio oko 28,5 milijuna kuna, govorim o ostvarenom proračunu. 2015. 34 nešto sitno, 2016. 34,5 milijuna kuna. Mi smo prenijeli, znači prenijeli smo nekih 10,5 milijuna kuna. Tako da nama proračun stabilan, dobro se puni. I ja sam zadovoljan, znači, stranom prihoda, stranom rashoda, sve to dobro pratimo i to dobro funkcionira. Mnogi bi vas činjenici lokalne samouprave pitali gdje je čarobna formula, je li to sad legalizacija pa su došli novi prihodi ili je to samo ipak uspjeh u turizmu? Znači, naše bogatstvo su naši ljudi. Kad sam došao, prihod, znači, kad uzmemo strukturu proračuna, prihod poreza i prireza je najveći prihod koji puni proračun općine Postrana. On je bio tada oko 12 milijuna kuna. Ja sam usklađenje PK kartice. Znači, smo imali situaciju, evo, Mladen Bartolović živi u Postrani, dobro, nije moj sad primjer, ja sam, moja PK kartica bila uredna, ali živi tu po strani, ali PK kartica je u Splitu. I porez prirez ide grad u Splitu. Onda smo mi lagano... A koristite resurse po strane. Tako, i onda smo lagano usklađivali PK kartice i došli smo do nekog iznosa od 17 milijuna. U biti trebali smo doći na 19 milijuna kuna, a tada je mini porezna reforma Borisa Lalovca, SDP-ove vlade, 2015. na onda oko 2 milijuna po nekim izračunima i 2016. ta mini porezna reforma 2 milijuna kuna. Znači, bio bi veći prihod da nije bilo toj mini porezne reforme. Sad je ta mini porezna reforma bila onako dosta udar na proračune, pogotovo malih općina. Vi kažete 2 milijuna kuna, je li to otprilike konačna brojka? Ne, to je bilo doba Borisa Lalovca. Znači, sad govorimo o ministru Mariću,
smatram da je napravio izvrsnu poreznu reformu. Što se tiče nas kao općine Postrana, sad ću ispričati anegdotu, nikom nije zna dati točan odgovor kako će se ta mini porezna reforma reflektirati na proračun općine Postrana. Još puno naime načelnika, gradonačelnika uopće i ne zna kako će se reflektirati. I mene je to isto interesiralo jer vi morate napraviti proračun i sad sam pripremio proračun i svi su rekli drži parametre iz prošle godine poreza i prireza. Znači ako je bilo prošle godine 16 milijuna 780 tisuća kuna, stavite parametre. I kada je bio dan sjećanja Vukovara, obljetnica pada grada Vukovara, u jednom trenutku ministar Marić pokrene. Ja kad ispričavam se ministre, objasnite mi šta ću ja napraviti. Rekao mi je doslovno, napravite proračun na bazi proračuna, govorimo o toj prihodovnoj strani, poreza i prireza i onu razliku vlada će kroz kompenzacijske mjere. Znači, kad imamo prvi mjesec 2016. i prvi mjesec 2017. razlika nekih 70 tisuća kuna i nama je to nedavno uplaćeno, znači, za prvi mjesec od strane Ministarstva financija. Znači, dalje ste ono što ste rekli u plusu. Znači, to... tu nismo, sad, mogli mi detaljno razrađivati, mi smo dobili još jedan broj novih stanovnika, znači vjerojatno je taj prihod i veći, ali dobro, pozitivan odluku vlade. Ali šta vas briga kad imate 10 milijuna kuna više? Dobro, ali to je sve vezano za projekte, oni jesu na računu, ali to je sve vezano za projekte u proračunu. Da. Gospodin Bartolović, što je sa projektima? Svi znamo da se gradi dosta toga po strani, međutim dosta ste onako problematični što se tiče nerazvrstanih cesta. Imate uske ceste, nisu baš za dvije trake, pa treba napraviti kanalizaciju, treba napraviti vodovod, puno problema. Pa gledajte ovako, kad sam došao na mjesto načelnika, cilj mi je bio da se uhvatimo te komunalne infrastrukture. Znači, napravljeno je do sad oko 5,5 km kanalizacije, vrijednost oko 7 milijuna kuna projekata, znači realizirana. Trenutno se radi crpna stanica Lav, znači to je projekt 6 milijuna 134 tisuće kuna koji u potpunosti financiraju mještani općine Postrana iz razvojne cijene vode. Također želim naglasiti da smo taj projekt, dakle to je zajednički projekt sa našim sredstvima, vodovod i kanalizacija i ekoagencija, inzistirao sam i mi smo to aplicirali na Ministarstvo poljoprivrede i Agencija za ruralni razvoj. Znači, taj projekt aplicira ne u fondove, još nismo dobili povratnu informaciju, može se dogoditi 100% financiranje. To je sad što se sad trenutno radi. Dalje, evo, za mještane, neki dan su bili kod mene, nisam mogao dati odgovor, ulica Rastovac, nekih 200 metara, evo, sad smo i to došli u situaciju, naručene su šahte, ona se rješava. Ulica Duge Njive, treća faza, ona je pred potpisivanjem ugovora. Evo isto ekskluzivno, Blajburška ulica danas je, znači, di ja zapnem ili di mi zapnemo, imovinsko-pravni odnosi. Naselje je nastalo kako je nastalo, ceste su nastale kako su nastale. I onda gdje bi bilo prirodno da provedete kanalizaciju, sad je tu kuća ili dvije kuće. I vi jednostavno ne možete dobiti prirodni pad pa morate tražiti razne opcije kuda je najbolje, pa riješimo imovinsko-pravne odnose. I evo, zahvaljujući dobroj volji jednog mještanina, ona se pusta i preko svoje parcele i kroz dvor. I tako da smo sad, sukladno tome da se napravi projektni zadatak, tako očekujem kroz ovih par mjeseci gdje će se ta kanalizacija. Navrh, put starog sela, isto nekih 200 metara, to se isto radi projektni zadatak, to će se rješavati ove godine. Duge Njive sam spomenuo, to je treća faza, tako cijelo naselje Duge Njiva će imati riješenu kanalizaciju. Znači, to su sve projekti koji su u realizaciji. Imamo ulicu Ščadin, tu smo zapeli imovinsko-pravno, ali više nije ni to problem. Vodovod i kanalizacija rješavaju građevinsku dozvolu. Sukladno zakonu o cestama, mi smo donijeli odluku o nerazvrstanim cestama i sve ceste sukladno zakonu o cestama koji je prošao svoju ustavnost, oni se knjiže na općinu Postrana. Znači, kad ima riješeno imovinsko-pravno, znači nema više otkupa, više nema da me maltretirate, mene i mještane Postrane. Znači, dobar temelj, jel tako? Znači, mi imamo pravni temelj za dobiti pravomoćnu građevinsku dozvolu. Jer šta će kad imate određeni broj vlasnika i kad dobijem pravomoćnu građevinsku dozvolu, napravit ćemo tu kanalizaciju. Također, jedan veliki projekt kanalizacije koji nas čeka kroz godinu i pol dana je projekt kanalizacije, to niko nikad nije ni razmišljao ekskluzivno, za Gornju Postranu. Znači, mi za Gornju Postranu, ja sam obećao da ćemo napraviti vodovod. I ja to obećanje, nažalost, nisam još ispunio. Konfiguracija terana vam baš ne ide na ruku? Ma nema veze. Ja sam rekao s nula, na 360 metara se može dovesti voda. Napravljen je projekt, dobivena je lokacijska dozvola za crpnu stanicu, ajmo je nazvati broj 1, koja dolazi na vrh ulice, recimo negdje u sredini ulice put Dom Petra Cara, ajmo reći poviše tog naseljenog dijela,
Znači, ona dolazi za tu crpnu stanicu, za taj dio smo ishodili lokacijsku dozvolu. Od strane Ureda državne uprave i vodovodne kanalizacije sad u tijeku otkup zemljišta izvlaštenje, sredstvima općine Postrana, u pripremi je glavni projekt. A paralelno s tim, opet u suradnji s vodovodnom kanalizacijom, ja sam insistira da se radi još jedna vodosprema u Gornjoj Postrani, tako da bi imali sigurnost napajanja. Ova je bila na 450 kubikova, broj 1, a broj 2 bi bila na nekih 200 kubika, ali sam rekao, ajmo kad već radimo, odmah raditi projekt kanalizacije. Tako da bi time riješili i vodu i kanalizaciju za Gornju Postranu. Gospodin Bartulović, kažete sad ima dosta problema imovinsko-pravnih. Da li su ljudi uopće spremni, znamo da je bilo dosta ilegalnih objekata, da li su oni spremni ustupiti evo metar svoje zemlje da sutra tu prođe cesta, da bude kanalizacija, da bude voda, da bude ove tok tekovine modernog života? Ovako. Je li žele? Mi smo do sad u Postrani legalizirali oko 1800 objekata. Znači, a to nije 1800 objekata, prvo smo, znači, naš odjel za urbanizam i prostorno planiranje, to je jedan veliki posao, znači to vam je 3600 žutih košuljica, 3600 zaprimljenih predmeta, jer prva faza vam je kazna za nezakonitu zgradu, a druga faza vam je komunalni doprinos. Onda, sukladno odluci općinskog vijeća, komunalni doprinos, je li vam dobili prije 90. prije 2003. prije 2011. Pa onda, je li imate status branitelja, imate neke te povlastice. Izlazili ste građanima u susret pa ste smanjivali onda, te cijene. Mi smo smanjili, znači sukladno mome obećanju i mojih koalicijskih partnera, mi smo smanjili komunalni doprinos 60%, smanjili smo komunalni doprinos za 50% i to smo ispoštovali. I sad smo mi došli u fazu da je 1800 objekata sada već legalno. E sad dolazimo na vaše pitanje, ima krasni ljudi koji su stvarno puno napravili, zapravo je dobro. Gdje su nas osnovno pustali sa cijenima od kanalizacije, kroz dvorove, kroz garaže, uređene garaže, prekrasne garaže, ali rekli bi načelniče, sve nam je jasno, kopajte kroz moju garažu. To je budućnost, je tako? A ima i ljudi koji su nas malo omučili, pa ono, tiha diplomacija, danas, sutra, svaki put smo došli do cilja. Znači, to ste obavili. Trebate biti u put. Spomenuli ste LED rasvjetu, spomenuli ste rasvjeti na čuličnu i to sve što treba, u kojem su tu segmentu? Jeste uspjeli dobiti neki novac iz EU fondova? Jesmo. Znači, ovako, kad sam došao na mjesto načelnika, bila je jedna smiješna anegdota, ja sam želio znati s čime raspolažemo. I rekao sam, pitao sam, koliko vam stupao javne rasvjete, ne znam, ono puno, ajmo izbrojiti, koje su lampe, šta. To su bili oni zastarili sustav i bili oni tebovi sa dvije žarulje od 250 vati, a recimo sad vam je tu žarulje od 24 vata. I krenuli smo sa LED rasvjetom. Preko Fonda za energetsku učinkovitost smo aplicirali za 759 lampi. Dobili smo sredstva 891.000 kuna. Kad sam načelnik je došao na mjesto načelnika, u Postrani je bilo 887 lampi. Danas u Postrani ima oko 1700 lampi. Daću vam jedan drugi podatak. 2013. godine za električnu energiju općina Postrana platila 750.000 kuna, govorim za 887 lampi, ili 950. A za ovih toliko više od duplo? A sad 2016. za 1700 lampi općina Postrana je platila manje od 500.000 kuna. Dva su razloga. Znači, uveo sam sustavom javne nabave. Vi više ne, znači i HEP i struja je sve na tržištu. Vi raspišete natječaj i dobijete dobru cijenu. To je jedan dio priče, a drugi dio priče je LED. Znači, evo i sad smo u fazi stavljanja, stavili smo od ulice Petrićevo, znači od Petrićevo gdje će biti budući centar Postrane, do ulice Dom Petra Cara, sad smo stavili uz magistralu, smo stavili funkciju, priprema se sad za radove ovaj dio obale kroz Motograd nekih 500 metara, ulica Gospe u Psiti, isto, znači to ćemo raditi u dvije faze. Prva faza će biti ove lokalne, ovi odvojci, a onda kad budu školski praznici, onda ćemo prokopati samo ulicu Gospu Siti, sve će ići letno. Dakle, do kraja ove godine će biti još jedno 100-150 lampi, to je ne do kraja godine, nego će biti do kraja, recimo, petog mjeseca. Do kraja vašeg mandata, tako. I čekat će vas za novi mandat, nove priče. Recite mi, radili ste projekte za groblje? Bila su neka priča da to budu dvogodišnji projekti, kakva je faza? Što se tiče groblja, znači, bivši načelnik je počeo sa otkupom zemljišta, on je kupio jednu parcelu oko 1 000 000 kuna. I tada je po DPU groblja, to je detaljni plan uređenja, bila je predviđena još nekoliko parcela za otkup, bio je napravljen jedan idejni projekt, čak ishođena lokacijska dozvola, zapeli smo imovinsko pravno. Znači, ja mogu platiti sukladno odluci općinskog vijeća i sukladno procjeni ovlaštenog sudskog vještaka određen iznos. S obzirom da jedan od vlasnika jednog dijela zemljišta nije bio zadovoljan ponuđenu cijenu, ja kažem sukladno sudskom vještaku i odluci vijeća,
Ja sam rekao, dobro, onda ćemo mi malo presložiti projekt. Po prvom projektu je bilo zamišljeno 260 grobnica, 100 još jedno parcijalno 1000 kvadrata. Mi smo prošle godine otkupili skoro nekih 2000 kvadrata, platili smo i malo oko 1.900.000. Išli smo na izmjene detaljnog prostornog plana i sad čekamo, osobno sam godinio prije desetak dana u Zagreb, i čekamo od resornog ministarstva, ministarstva graditeljstva. Obećano je da će ga vrlo brzo dati suglasnost na taj plan. Paralelno s tim, pripremljena je kompletna dokumentacija za građevinsku dozvolu i izvedeni projekt. Sredstva u proračunu su osigurana i cilj je da dobijemo 280 grobnica sa 1200 mjesta. I naravno će se još malo urediti mrtvačnica i ovaj dio, znači kad dođe na žalovanje i tako dalje. Znači, sredstva su osigurana, čin dobijemo DPU, njega će izglasati općinsko vijeće, dakle to je zakonom propisana procedura, ovjerit će ga općinski načelnik, nakon toga idemo na ishođenje građevinske dozvole, ona, znači kompletna dokumentacija je spremna, izvedbeni projekt je spreman. Novac je spreman? Novac je spreman, a to je investicija koja sama sebe vraća na način da će se izračunati koliko je koštala projektna dokumentacija, otkup zemljišta i kad se provede natječaj zna se koliko to košta i to će podijeliti na grobna mjesta i toliko će platiti mještani svaki po grobnom mjestu koji je zainteresiran da kupi grobnicu. A praktički dobar projekt. Načelniče, što je sa otkupom zemljišta vezano za izgradnju dva sportska centra? To vam je novi plan, nova ideja? Znači ovako, znači prije 20 godina dionici Uzijasta, mještani na Postane, krenuli su se izgradnjom sportskog centra na Miljevcu. To je jedan krasan plato, gore poviše hotela Lava. Kad sam došao na mjesto načelnika, bilo je oko 18.000 kvadrata. Danas općina Postrana raspolaže sa 23.000 i nešto sitno kvadrata. Znači, najveći problem je još bila jedna obitelj Kambi i njihovi pravni slijednici. Znači, otkupili smo sve što je obuhvatu po UPU 6. Znači, urbanički plan uređenja broj 6, definira tu sportsku zonu, kupili smo sve. Ostalo je još 144 kvadrata. Pokrenuli smo pravnu proceduru na općinskom sudu i to je u tijeku rješavanja kroz par mjeseci. Paralelno s tim ima Zvonimira ulica, ima odvojak Zvonimira ulice put budućeg sportskog centra Miljevac. On je ovih dana ili čak danas, nešto mi je došlo na mail, nisam siguran, ali mi je rečeno ovih dana da ćemo dobiti lokacijsku dozvolu. Pripremljena je parcelacija i tu se radi dvotračna cesta sa dva nogostupa i kroz tu cestu ide kompletna infrastruktura, voda, kanalizacija, javna rasvjeta, struja i hidrantna mreža. E onda ja mogu planirati nešto raditi. Ićemo na, znači, idejno arhitektonsko rješenje. Prvo će se spisati natječaj, to je sukladno UPU 6. Kad se provede natječaj, dobit ćemo ideju. Samo, kad dobijem samo ideju, ja neću odmah ići na građevinsku dozvolu. Nego ću ići jednim drugim putom. Znači, razgovarao sam u Zagrebu. Eto ono, zašto se išlo u Zagrebu? Razgovarao sam u Zagrebu. Dio tih projekata se može aplicirati na EU fondove, samo treba biti pametan i vidjeti kako složiti da to prođe na natječaju. Znači, jedan dio će biti nogometno igralište sa svim standardima, ali ne sad s nekim velikim tribunama, ništa specijalno, jedno lijepo nogometno igralište i jedna sportska dvorana. I kad se to sve posloži, aplicirat ćemo, imat ćemo riješeno vrlo brzo imovinsko pravno, imat ćemo jedno kvalitetno idejno arhitektonsko rješenje koje će opet vijeće reći da to je to, idemo u to, a tu smo čak i predvidjeli jedan hotel, sad vidjet će opet sukladno odnosu vijeća, jer općinski načelnik ima dosta oblasti, ali vijeće je to koje upravlja općinskom imovinom. Znači, morate potvrditi, ili tako? Ne, vijeće, znači ja mogu predložiti, vijeće se može složiti ili ne složiti, tako da ćemo te detalje još razrađivati u budućnosti. Da. A mi ćemo svemu ovome u drugom dijelu naše emisije. Poštovani gledatelji, vratit ćemo se ovdje u naš studio nakon kratkog reklamnog bloka. Ostanite dalje uz nas uz emisiju Aktualno. Tražite posao, ali nemate radnog iskustva? Imate izvrsnu ideju, ali vam nedostaju sredstva za pokretanje vlastitog posla. Želite zaposliti nove djelatnike ili uložiti u usavršavanje postojećih? Ministarstvo rada i mirovinskog sustava i Hrvatski zavod za zapošljavanje nude vam rješenje. Iskoristite jednu ili više od naših 9 mjera. Saznajte sve na www.mjere.hr. Od mjere do karijere. Conti Plus Split. Ideje za vaš namještaj, ideje za vaše podove.
Nudimo najširi izbor podnih obloga, materijala za izradu namještaja, različite vrste drvne građe i ploča za graditeljstvo. Nudimo usluge rezanja i kantiranja. Posjetite nas u Solinu na adresi Hektorovićeva 38 i uvjerite se u našu bogatu ponudu. Vaš Conti Plus. Provjereno najbolji izbor, nova Renta Car. Provjerite naše super pogodnosti i uštedite. Rezervacije i informacije na broj 203-380 ili na 098-983-6950. Posjetite nas na www.rentacarsplit.net. Nova Renta Car. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Poštovani gledatelji, želim još jedan dobro večer. U drugom su dijelu emisije Aktualno, gdje je naš gost, načelnik općine Postrana, gospodin Mladen Bartulović. Dobro večer još jedan put. Dobro večer još jedan put imamo. Evo, mi smo, gospodine Bartulović, krenuli sa infrastrukturom, sa svim što ste napravili, sa brojnim projektima. Ostali ste mi dužno pitanje, što je sa Poljičkom cestom? Znači, Poljička cesta, to je cesta u nadležnosti županije Splitsko-dalmatinske, to je županijska cesta i za nju je nadležna županijska uprava za ceste. Ali opet, to je zajednički projekt županijske uprave za ceste, vodovoda i kanalizacije, HEP-a i općine Postrana. Znači, za nju je, to je ta procedura što dugo traje, što se reka na početku emisije. Ja sam mislio da će ona već biti gotova. I ja sam bio uvjeren da će biti gotova. Ona bi trebala početi sa sutra, za mjesec ili za dva. Znači, sama procedura. Znači, idejno rješenje napravljeno, ishođena lokacijska, pa je rušena zbog imovinsko-pravnih odnosa lokacijska dozvola, pa se mijenjala trasa ceste, pa onda je trebalo provesti parcelaciju, koja kad se provela parcelacija, dakle to je sve radila županijska uprava za ceste, stvarno su radili kvalitetno, ali to se oteglo i sad smo došli u situaciju da smo partneri, znači općina Postrana i ŽUC, znači naši komunalni djelatnici, moje pravne službe u dogovoru sa pravnim službama županijske uprave za ceste, ubrzali smo maksimalno tu proceduru otkupa zemljišta. Iako ŽUC kao institucija ima pravo zakon, iskoristi zakon o izvlaštenju. I oni će ići u taj proces ako treba. Znači, oni sad je u fazi otkupa. Građansku dozvolu, pitanje je dana kad će je dobiti i kad će je raspisati natječaj za pokrenut radove. Radi se o projektu od 19 milijuna kuna, u kojemu najveći dio snosi ŽUC, HEP na svoj dio, kompletnu novu, znači kompletan novi vodovod plaća općina Postrana, kompletnu javnu
rasvjetu plaća općina Podstrana. I sredstva u proračun općine Podstrana su osigurana. Sa južne strane, s ove strane, uz rijeku, radi se nogostup i radi se pet autobusnih stanica. Meni je najljepše čuti od vas da ste vi osigurali sredstva u proračun. To baš često ovako nećemo u svojoj emisiji. Recite mi, što je sa otrovosnim domom? Jer tu imate osigurana već sredstva. Evo ovako, to je projekt koji smo aplicirali u fondove. Taj projekt smo mi pripremili. Znači, izgurali smo cijelu proceduru, lokacijsku, parcelaciju, građevinsku i izvedbeni projekt. Znači, sve je spremno. Ovih dana u najavi je natječaj Ministarstvo poljoprivrede, Agencija za plaćanje u poljoprivredi. Znači, on će raspisati taj natječaj. On će biti objavljen od 18. travnja do 18. svibnja. Projekt je u potpunosti spreman i on će biti apliciran, znači, negdje u drugoj polovici četvrtog mjeseca. Mi imamo 7 DVD, znači, objekt DVD je, ajmo reći kao slovo T, u jednom prizemnom dijelu se nalazi naš DVD, u drugom dijelu objekta gdje imamo dvije etaže, imamo ambulantu, pedijatra, liječnika opće prakse i na prvom katu Hrvatskog katoličkog glazbenog društva. I čak imamo liječnika zaštite na radu. Naš je cilj da napravimo još etažu na tom dijelu gdje već imamo dvije etaže i tu će, ukoliko bude sve kako je zamišljeno, biti Hrvatsko katoličko glazbeno društvo. To će biti jedan krasan prostor, ali ćemo dobiti prostorije za našu područnu glazbenu školu osnovnu. Znači, naše Hrvatsko katoličko glazbeno društvo, to je jedno društvo koje ima tradiciju preko 100 godina, ima dosta mladih koji žele svirat, uče svirat. Nema smisla da idu u Split ili Omiš i u dogovoru sa osnovnom školom u Omišu dogovore da to sutra imat ćemo uvjete, imamo područnu školu glazbenu u Podstrani. Sve za vaše mlade. Kažete EU fondovi, dosta toga aplicirate, dosta toga radite, čime se još možete pohvaliti i mene interesuje na kraju da ste uopće zaposlili nove ljude upravo za EU projekte. Nekako načelnici i gradonačelnici često upravo tome prisegnu pa onda dovedu svoju rodbinu u općinu. Znači ovako, sad ćemo već, kad govorimo o zaposlenjima, drago mi da ste mi postavili to pitanje, kad sam došao, idemo redom. Kad sam došao u općinu Podstrana, naš komunalni pogon imao jedno komunalno vozilo, jedno malo komunalno vozilo za odvoz smeća. Danas naš komunalni pogon ima 4 mala vozila za odvoz smeća, ima kamion greferon za odvoz krupnog otpada, ima mali kamion skiperon za potrebe komunalnog pogona, ima od naših vatrogasaca uzeli smo jedan stari Volkswagen i trenutno smo u nabavi, pripremamo postupak bagatelne nabave za nabavu vozila od 5 kubika za odvoz smeća. Znači, komunalni pogon je tada broj 5-6 ljudi, sad komunalni pogon ima 14 ljudi i imat će i koliko god ja procijenim da treba. Jer naš komunalni pogon od čišćenja, znači, mi ljeti vozimo smeće svaki dan. Znači, čistoća, s obzirom da nema velike kamione, ona ne može pokriti područje cijele općine, tako da naš komunalni pogon pokriva oko 1500 domaćinstava. Naglašavam, ljeti svaki dan. Zimi rade 2-3 vozila u jednoj smjeni, a ljeti radimo, znači, svi su 4 vozila, neka zna biti i u drugoj smjeni. To treba uspjeti preraspodijeliti to radno vrijeme. Znači, zapošljavate ljude samo u komunalni pogon? Nije samo, zapošljavate drugo, znači idemo redom. Dalje, kad govorimo o samoj općini Podstrana, jedan djelatnik je, kad sam došao, išao u mirovinu, znači prirodni odljev, jedna djelatnica je išla u vodovod i kanalizaciju, prirodni odljev. To je djelatnik, znači ne moj okrinjon, prethodno okolnosti, bile su određene istrage policije, državnog odvjetništva u općini Podstrana, sukladno zakonu u onom trenutku kada je pokrenuta službena istraga, oni su suspendirani. Nažalost, oni su dan danas nedefinirani, oni su suspendirani, tih ljudi nema se na poslu, izdvajate određena financijska sredstva za njihove plaće i ja ne znam koliko će se trajati. Ja sam sve te praznine mora popuniti. S obzirom da sam vidio gdje su nam problemi, znači problemi su mi u odjelu za urbanizam i prostorno planiranje, jer kako na dvoje ljudi vi to ne možete raditi. Ne možete raditi kvalitetno, raditi ozbiljne projekte, raditi legalizaciju, izdavati dozvole, dobivati posebne uvjete, rješavati projekte, raditi nadzore tih projekta. Znači, jednostavno, ja sam tu pojačao ekipu, sad je 5 ljudi u tom dijelu. Što se tiče EU fondova, jedna djelatnica koju sam zatekao u općini Podstrana, ja sam s njom razgovarao, rekao sam, si spremna, jesam, i tu sam isto pojačao za još jednu osobu. Sve ove projekte što mi apliciramo, mi ih sami radimo. Znači, vlastitim snagama, je tako, ne angažirate agencije, ništa? Imamo, znači, naša dokumentacija, jezbrisa dokumentacija, niko nema primjedbi na našu dokumentaciju, dobro smo se ekipirali,
Prošle godine smo povukli oko 3 miliona i 700.000 kuna od raznih natječaja, bilo županije Splitsko-dalmatinske, Ministarstva graditeljstva, Ministarstva turizma, Ministarstva za EU fondove regionalni razvoj, znači Fonda za energetsku učinkovitost, dakle to sve rade ljudi u općini po stranama. I sad odgovorno kažem, ukoliko procijeni jednom prilikom, jedan moj prijatelj kaže, nađe, zašto to ne rješava, šakaj, nema ljudi. Niko te neće pitati imaš li, nemaš ljudi, uzmi ljudi koliko treba da možeš izvršiti postavljene ciljeve i zadaće. Rodbinu ne zapošljava? Nema nikoga rodbinu u općini po stranu. Gospodin Bartulović, idemo se sad vratiti na ovu priču, jedan značajni projekat. Vi imate negdje 5,5 km plaže, ili tako, tako se prostire po strane. Dosta toga ste ulagali u uređenje plaža. Vama je onako jedna od priča da bude neki lungomare, ili tako, i da tako to završite cijelu priču za turizam. Je li sad to faza nova? Što se radi? Evo ovako, znači, prije mene je započeto, znači, u suradnji općine po strani građanskog fakulteta u Splitu, napravljen jedan izvrstan idejni projekt. E, sad pričam o prvoj proceduri i početku emisije, to je predugo trajalo, lokacijska dozvola, parcelacije, utvrđivanje granica pomorskog dobra, nakon toga idete na ishođenje građevinske dozvole, pravomoćno građevinske dozvole, izvedbeni projekt i dozvoli situaciju da raspiše natječaj. Ja sam dao nalog i raspisao se natječaj krajem prošle godine za prvi dio od rijeke Žonice do ulice Strožnice. Procijenjena vrijednost radova po troškovnicima koji su radili ljudi, stručni ljudi od strane građanskog fakulteta i djelatnici općine po strana je bio na neki 14 milijuna 400.000 kuna plus PDV. Nakon provedenog natječaja javila nam se jedna firma, dokumentacija je u potpunosti uredna, ali mi nismo u tom trenutku, znači ja sam poništio natječaj zbog dva razloga. Razlog objektivno, nismo imali osigurana sredstva u proračunu općine po strane u iznosu koji je ponuditelj ponudio, a druga stvar, bilo nam je, kad smo napravili analizu kompletnog troškovnika, dopušten da i mi možemo pogriješiti. Znači, nije problem ovi radovi na kopnu, ali cijene radova u moru, i znači došlo je tu nama do nekih nejasnoća. Neke su nam stavke malo previše iskakale, ja sam dao nalog da se poništi natječaj i sad govorimo, to je poništeno i sljedeći 17.10. će biti ponovljen natječaj. Znači, ja neću žuriti grlom jagode, ja moram odgovarati prvo sebi, a onda i mještanima po strane. Radi se o sredstvima mještana po strane. Ja znači slomim se nekada 100, 200, 300 tisuća kuna da bi dobilo nekog ministarstva, agencije, županije. E sad ćemo ponoviti natječaj i ja vjerujem da će cijena biti povoljnija odnosno na onu cijenu koja je bila u prvoj ponudi. Da, praktički s tim stvarate praktički novu vrijednost. Me ti interesira, me sad je u tijeku natječaj za koncesijske odobrenja. To su za koje plaže, za koje znači, usluge? Znači ovako, mi svake godine, znači ovo govorimo o strateškom ozbiljnom projektu i taj projekt ide. Znači mi svake godine vršimo dohranu plaža ili prehranu plaža. Znači nama je cilj, ja kad sam došao na mjesto načelnika općine, da šta više uložimo u postojeće plaže. Imamo stvarno prekrasnih plaža. U tijeku su tri natječaja. Znači, natječaj za dohranu plaža kamenim materijalom, malo manje od 500 tisuća kuna plus PDV. Jedna mala bagatelna nabava za sanaciju postojećih pera, kamenih pera. Oni su napravljeni kako su napravljeni. Usred djelovanja mora, nevremena, oni su ruše. Takovi koji su kritični, nekoliko sad popravljamo. I nekoliko betonskih šetnica koje su postojale, koje opet stradale usred erozije mora, to ćemo sad kroz ovih mjesec, dva dana urediti. Paralelno s tim, stavit će se javna rasvjeta kroz cijeli Mutograd, znači to isto sa u fazi rješavanja. Kad me pitate koncesijska odobrenja, dakle, općina po strana, dakle, svake godine na prijedlog načelnika donose plan upravljanja pomorskim dobrom. On je odobren od nadležnih tijela, dakle, županije Splitsko-dalmatinske i išao je na znanje Lučkoj kapetaniji i sukladno njemu postane podijeljena u zoni od A do Ž. I točno je propisano šta u kojoj zoni može biti. Lezaljke, suncobrani, sladoled, palačinke, djetski i tako dalje. Mi ćemo, sad je natječaj raspisan, on je otvoren mjesec dana, ali nema straha. Ako se neko ne prijavi, onda ćemo mi opet ponoviti natječaj, to je moje zakonsko pravo. Znači, hoćemo sad provesti ovaj natječaj, podijeliti ta koncesijska odobrenja, vijeće za koncesijska odobrenja će se sastati, podijeliti ta koncesijska odobrenja, ukoliko zadovoljavaju svim uvjetima natječaja i onda neko tko nije prošao ili nima potpunu dokumentaciju ili nije se javio, imat će priliku za 10-15 dana posle toga. I da spremni, u stvari dočekate sezonu, lanjska sezona je turistička bila veoma uspješna. Jeste zadovoljni? Jesmo, mi smo prezadovoljni. Opet, volim se pohvaliti. 2012. godine
oko 300.000 noćenja, 2016. godina je završila sa 516.000 noćenja po strani. Znači, po strani doživljava svoj turistički bum, po strani ima hotel sa 5 zvjezdica, ima dosta hotela sa 4 zvjezdice, u po strani se dosta investira i u bazene i u sve moguće turističke sadržaje. Tu se zahvaljujem našim mještanima jer stvarno investiraju znatna materijalna sredstva po informacijama kojima i iz turističke zajednice i od strane djelatnika i ljudi koji se bave turizmom, godina je iznad svih očekivanja obećavajuća. Znači, ako ovako nastane, neki su već popunjeni. Znači, oni su popunjeni. Za 2017. kompletno ljeto. Popunjeni i nemaju više kapaciteta. Eto. Što je onda vi ste ipak predsjednik turističke zajednice kao načelnik po toj vokaciji, što je možete onda vi ponuditi što se tiče onih manifestacija? Počinjete sa sajmom Male brodogradnje, ako se ne varam, ili tako? Što vi možete nuditi, znači kao općina? Mi kao općina nastojimo, napravili smo niz mjera, niz aktivnosti. Kako funkcionira turistička zajednica? Ona ima svoju skupštinu, ona ima svoje vijeće, ona ima svoje zaposlenike. Znači, osmislili smo niz programa na razini općine tijekom cijelog ljeta. Znači, od podsezone do sezone, sto ribarske noći, jesu to razno razni kulturni događaji, jesu li to, znači, sve, znači, je li to sviranje uživo, znači mnogo razno razne kulturne manifestacije, povijesne manifestacije, sportske manifestacije, znači sve smo stavili u funkciju toga turizma. Za očekivati je, znači, oni feedback, ona povratna informacija koju imam je dobra. Znači, turistički ured, turistička zajednica na dnevnoj bazi svim iznajmljivačima dostavlja na mailove sve programe, svi su upoznati gdje se šta događa po strani i idemo korak po korak naprijed. To je ono što nudi se more, plaže, ili tako sve je popunjeno, imate prekrasne plaže, imate prekrasno more, kao i većina Dalmatinaca. Međutim, što nudite iza? Naime, dosta imate poljoprivredni zemljišta, ali imate i ekoproizvodnje, imate i malih OPG-ova. Je li stranci žele vidjeti vašu, znamo tako reći, ovaj gornji dio po strane prema Mosoru? Pa znači ovako, mi imamo jedan biser koji se zove gornja po strana. To treba otići, to živjeti i onda možemo pričati o gornjoj po strani. Voda je lijepa i preko dana, lijepo uvijek. Znači, vi ste 15 minuta od Splita u netaknutoj prirodi. Nisam zadovoljan, znači, pritiskli, nisam zadovoljan jer vjerujem da se tu može napraviti puno više. Nažalost, dio tih starih kamenih kuća ne obnavljaju se. Zbog čega? Zbog imovinsko-pravnih odnosa. Općina po strana je opet sa svoje strane, znači, mi smo napravili izmjeru donje po strane, provedeno je, znači, kroz katastar zemljišnik uređena je kao donja postrana. E, sad se vraćam na ono, zašto ja često idem u Zagreb, znači, bio sam uporan, lobirao sam, sad je u tijeku, znači, mi imamo u postrani i općinski sud i katastar i kroz sljedeći godinu dana mi ćemo riješiti imovinsko-pravno i gornju postranu. Tako da kad se to riješi imovinsko-pravno, znači se ko je vlasnik koje parcele, a onda to daje se mogućnost da ona ide u prodaju, poklanjanje i da može ići sukladno prostornom planu, određena gradnja, uređenje tih prostora, uređenje tih kuća i tako dalje. Znači, ne možemo još ponuditi ono što bi mogli ponuditi. Eto, znači, gornja postrana, dio tih objekata je zaživio. I gastronomski, i bazeni, i kuće za odmor, to je super, ali to nije dovoljno, može se puno više. Da. Je to znači da sad radite onaj registar nekretnina, kompletno cijele zemljište? Napravili smo registar nekretnina, dakle, to je jedna od zadaća koja se stavi pred svoje djelatnike. Mi danas imamo jedan izvrstan registar nekretnina, baš je to bilo pitanje neki dan u općinskom vijeću. Sukladno tom registru znamo točno s kojim imovinom raspolažemo, šta ćemo ostaviti u neko trajno vlasništvo, šta nam je potrebno, a šta nije potrebno dati na tržište, jer ima situacija da ima se neku parcelu 100-150 kvadrata, nama ne treba, a vlasnik kuće uz tu parcelu kupi tu parcelu, a opet ćemo taj novac, nećemo ići u neku javnu potrošnju, nego sve što se proda ići opet u projekt Obale. Gospodin Bartulović, sa ovog turizma ću se nasloniti na biciklističke staze, na poljske putove i na poljoprivredu. Vi ste bili poznati kao poljoprivredni kraj, sad ste turistička destinacija. Pa gledajte, ja poznajem dosta mještane po strane, znači po strane je moja obitelj kupila zemlju 1976. Ajmo reći da sam formalno pravno uselio 84. ali sam živio još negdje u 79. 80. Po strana je bila izrazito poljoprivredna. To više nije tako. Dosta tih obitelji, to su već i starije obitelji, došle su nove generacije, dosta se investira u turizam, dosta se investira u neke, recimo po strane, po statistici, dosta ljudi je poduzetnika. Ima puno deo firme i tako dalje u raznim djelatnostima, ali puno ljudi se vezano u turizam.
jednostavno poljoprivreda, nismo mi Slavonija, ne možemo mi proizvesti te količine. Ja ću za podatak, mi smo iskrčili 120 tisuća kvadrata kroz programe koje financira općina Podstrana, 120 tisuća kvadrata, ali to je 12 hektara. To je smiješno, mislim, to, mi bi rekli to je veliko i to su posađene kulture i bresaka i maslina i sve to nađe tržište bilo u Podstrani, bilo na Splitskom pazaru, bilo u Zagrebu, ali sve je to nedostatno. I vidi nas to, ne možete vi to spasiti, to se lagano gasi. Jer poljoprivreda, ona je zahtjevna. Evo sad, recimo, bilo nevrijeme, uništilo je sve. I vi, znači, a ovaj koji je ušao u turizam, ako je dobra sezona, može uzeti neku dodatnu djelatnost, dobro živjeti. Dobro živjeti, da. Gospodin Bartulović, minulo vrijeme dosta pričaju da ste na tragu Solina. Pogotovo što imate dosta mladi, postajete mlada općina. Međutim, 11.000 stanovnika zahtijeva i puno vaših obveza. Vrtići, škole, udžbenici, trudite se da im omogućite sve. I čak i osobne asistente. Dobili ste pohvale za to. Idemo redom. Znači, ovako, općina Podstrana je općina sa najboljim prirodnim prirastom u Republici Hrvatskoj, recimo 2014-2015, kao znamo odnosno rođenih i umrlih. Negdje 2,4 djeteta, tako da je bilo. Tako je. Idemo dalje. Podstrana ima jednu osnovnu školu, znači strateški cilj je nova škola. Znači, nova škola, to je znači, škola je u nadležnosti županije Splitsko-dalmatinske. Imamo obećanje, znači ona je ucrtana u prostorni plan, u prostornu plansku dokumentaciju, ishođene su dvije lokacijske dozvole. Sada rješavamo prometnice, put tih dijelova gdje će se raditi ta nova škola i to je proces koji će trajati još godinu i pol dana. Znači, opet se vraćamo na sporost dok ishodi dokumentaciju, a i to košta jer je podnešen izračunima same pristupne ceste. Vidite, u Slavoniji je kvadrat zemlje kunu ili dvije, tako je Lici. U nas je kvadrat zemlje kojega ja moram skupiti kao općina i to je obveza općine, jer ovisno o procjeni sudskog vještaka između 200 i 300 eura na toj lokaciji, jer to je uz jednu magistralu. E sad vi računajte da morate skupiti 300-350 metara, a to vam je dvije trake i dva nogostupa i napraviti komunalnu infrastrukturu, pa dolazimo do iznosa između 5 i 6 milijuna kuna. Dobra stvar koja se sad tu događa, da je jedan privatni investitor kupio 8,5-9 tisuća kvadrata, radit će jedno krasno naselje tu na početku, tako da ćemo na taj način iz prihoda komunalnog doprinosa i financirati nekih 100-150 metara, da znači kroz nekakve dvije godine bi isfinancirali taj projekt prometnice sa kompletnom infrastrukturom i onda paralelno, sve se radi paralelno, raditi idejni projekt papire za školu i rješavati državan, jer je država u biti Hrvatske vode, vlasnik dijela zemljišta, da bi mogli sutra doći u jednu situaciju, ili to 2017, 18 ili 19. izgradnje nove škole. I lobirati u županiji da vam grade školu? Ma nije samo u županiji, znači postoji mogućnost, to sam čuo u Zagrebu od strane ministara koji su nadležni za to, znači trenutno se škole mogu financirati iz projekta i sredstava EU fondova, postoji mogućnost da će Republika Hrvatska dobiti mogućnost da financira škole, to znači da morate imati dokumentaciju i možete financirati. Kad se sad vratimo na sve programe, znači meni je bio cilj, s obzirom da smo najmlađa općina i mi se lijepo s tim pohvaliti. I nama svima je u Podstrani lijepo reći da se tu zdravije živi, da smo najmlađa općina, ali šta smo mi dali toj djeci? Nažalost, ima određeni broj djece, nema ih puno, ali da jedno to je puno, djece s posebnim potrebama u vrtićima. Dakle, sukladno medicinskim uputama, medicinskih liječnika koji vode tu djecu, njima se može omogućiti uz asistenta da borave u vrtićima. Općina Podstrana osigurala sredstva za tu djecu, to je 4200 tisuća kuna. Ima nekoliko invalidne djece koja idu po posebnom programu u grad Split, znači i to financiramo nekih 80-100 tisuća kuna za prijevoz te djece u grad Split na cjelodnevno školovanje. Što se tiče djece u osnovnoj školi, prije bio jedan program po socijalnom senzusu, znači za one koji imaju, za roditelje koji imaju dječji doplatak, da imaju pravo na knjige. Prošle godine smo uveli da su besplatni udžbenici za sve knjige i to će biti tako i u buduće. Znači, osigurali smo prošle godine nekih 750 tisuća kuna i djecu su čekale knjige u osnovnoj školi. I to je sad i ovu godinu školsku. Tako je. Znači, s tim da smo rekli da ćemo dio tih udžbenika, knjiga koje su sačuvane, ne znam što bi bacati, mislim, to je glupo, znači, da bude općina osigurala dovoljno sredstava, znači, ako bude trebalo kupiti određeni broj udžbenika koji su uništeni, općina je kupiti, ali nema smisla da se jedne knjige bacaju i da bi se kupile opet iz te knjige. To je polja. Što se tiče srednjoškolaca,
Za njih, znači, za njih sad imamo program finansiranja pokazne karte. Država plaća 75%, ostatak od 25% financiramo mi. Što se tiče djece koje su nadarene u sportu, za njih isto, sukladno pravilniku koji smo donijeli prošle godine, plaćamo pokaznu kartu da mogu ići u grad Split, ima sve te troškove. Što se tiče mladih koji idu na fakultet, bilo je 16 ili 17 stipendija kad sam došao na mjesto načelnika, prošle godine smo podijelili 157 stipendija. 157. Za izrazito nadarene, to je ono prosjek 4,6 i više, 800 kuna. Da, za ove malo slabiji, ali ja kažem, to ne znači u životu, ako imate loši ocjenu da neće uspjeti, za njih je 500 kuna. Tako da smo uveli niz mjera, dajemo, znači imamo mogućnost, sukladno pravilniku o socijalnoj skrbi i o nekim davanjima, imamo mogućnost da kad neko upiše doktorat jednokratno damo 2500 kuna maksimalno. Znači gdje god možemo pomoći, pomažemo. Također, za udruge u sportu smo, nedavno smo proveli natječaj, sukladno zakonu, sukladno pravilniku koji je donesen od strane općine Postrana, u tom vijeću sjede zaposlenici općine i predstavnici pozicije i opozicije. Pregledali smo, znači, kompletnu dokumentaciju i određeno je kako će se podijeliti za sve udruge i sportu i kulturu i sve. Znači, za te udruge osigurano nekih 10.000 kuna i za sve druge udruge, znači i kulturi i sportu i branitelje i ne znam ja više koga sve, drugih 900.000 kuna. Lako je vama kad imate novce? Nije, znači, mi, ja smatram da mi ulaganje u mlade radimo pravu stvar. Sada Tolović, idete li na drugi mandat? Ide na drugi mandat. Znači, spremni ste. Što onda nedostaje po strani još što vi morate napraviti u sljedeći 4 godine ako bude opet ulazi načelnik? Znači, ovako, znači, ide na drugi mandat, sukladno odluci općinskog odbora HDZ-a, izabran sam kao kandidat za načelnika i spomenut ću moga Tomislava Buljana za zamjenika načelnika. Znači, nas dvojica ćemo biti kandidati za načelnika do načelnika. Što se tiče liste za vijeće, ona još nije definirana. Šta se tiče koalicijskih partnera, razgovor su u tijeku i to će javnost biti na vrijeme upoznata. Ja sam nekada nisam zadovoljan brzinom kako sustav funkcionira. I šta treba raditi? Treba nastaviti sa projektom obale, treba nastaviti, recimo, puno projekata koje nismo spomenuli, znači projekt koji ide u fazu ishođenja građevinske dozvole, projekt, znači, od hotela Lava do Petrićeva, znači crpna stanica, znači sad trenutno dio fekalija ide dubinu u more, meni je cilj da sve to maknem s strane, ide neku agenciju, dakle to su bili projekti, meni je cilj napraviti centar mjesta. Centar mjesta je Petrićevo. Mi imamo krasnih 11.000 kvadrata. Načelnik prije mene je proveo natječaj, nije prošlo, znači sve on proveo u redu, a nije prošlo. Mi smo malo redefinirali natječaj, proveli natječaj, imali smo jednu ozbiljnu firmu koja se javila na taj natječaj, oni su odustali. Znači, nije problem do nas, no problem je da treba redefinirati natječaj. S obzirom da smo sad stvorili mogućnost da na Miljevcu radimo sportsku dvoranu, onda nema potrebe da radimo dvije sportske dvorane, jednu na Miljevcu, a jednu na Griljevcu, znači na Petrićevo, i ćemo redefinirati projekt, znači da bude to centar mjesta sa jednim, prije je bilo predviđeno, to je bio poslovno, stambeno, sportski i administrativni centar, a sad je doslovno da bude jedan poslovno administrativni centar sa dosta zelenila i sa dosta sadržaja za djecu. Meni je cilj napraviti i šta više novih dječjih igrališta. Nismo promijenili i dječje igralište, jedno smo napravili. Nama je emisija pri kraju. Dobre, vi imate toliko projekata, dobro, ali evo što bi reklo se, znači vašim postranjankama i postranjanima, obećajte da ćete puno toga još napraviti, da ćete nastaviti ovaj vaš, ajmo reći, uspješni niz i pogurati malo administraciju. Znači, što se tiče administracije općine Postrana, ona je sad uhodana, mi funkcioniramo dobro i ovo je dobra ekipa koja može u budućnosti stvarno stvoriti mnoge dodane vrijednosti za našu općinu Postrana. I ponosan sam što sam poslužio takvu ekipu i možemo zadovoljiti svim izazovima vremena ispred nas. A to vas čeka. Gospodine Tulović, hvala vam na gostovanju naše emisije. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Aktualno. Te vas naravno pozivam i dalje ostanete uz program televizije Jadran. Udao nastavak večerima želim uz laku noć.